Jesi pratila kad smo krenuli? Jesam. Baš da vidimo koliko. Pa ima možda, hodamo već 52 minuta. Boga mi imamo mi onda 2 sata. Pa za duše je moglo malo brže, evo zakoči, znaš, kad se mimo ilazimo s njima. Pa zastani malo ondje, zastani ondje. Pa nije ja nisam ja ovdje išla. Ovdje do nje šator ili ovdje u ovu hladovnu. Ja, to bi bilo super. A došao bi Medo i... I na što te ovo posjećao? Ha? Na što te ovo posjećao? Eno u Kamenci kad se ode, ja. Ja, Eno gdje uvijek pečemo ražen. baš tako. Ja, na gusti, znam se ovdje. Evo malo imamo i ovdje kamenice. Ja. Da nas posjećamo. Volim otisti šišarike. U ovoj Posjećam. gusti ovako u ravno stavi šator. Evo mu još i šariko. A? Rekao još i šariko. Rekao evo šišariko za vatru. Aha. Evo ovdje je podebela hladovina. Puno vruće. Ovdje je dobro.